Poštovani redovnički poglavari i poglavarice, preosvećeni gospodine biskope Nikodime Dalmatinski, uvažena rektorice, prorektori sveučilišta, uvaženi predstavnici državnih županijskih i gradskih vlasti, preuzvišeni su posvetitelji nadbiskupe Dražene i biskupe Ivane, draga rodbina biskupa Milana, braćo svećenici, bogoslovi svećenici, braćo i sestre u Hristu. Okupili smo danas u ovoj našoj prvostolnici u gradu, kao što vidite, je temperatura visoka, ali pobrinula se televizija da nam malo vi, kako se zove, reflektori, osuši znoj što prije. Sve vas osrčno pozdravljam. U srdačnom dobrodošlju svima koji ste iz bliza, iz daleka, došli danas u Zadar, želim da se omili, osjećate dobro. Italijani i Nemci za katedralu vele da je dom i duom. I nama je ta riječ razumljiva jer posjeća na ono osjećat se doma, osjećat se po domaću. Kako se ne bi osjećali doma u sjeni ove katedrale koja je majka svim zadarskih crkava, u društvu majke uvijek je toplo i prijateljsko ozračje. To se osjeća i u ovoj veličanstvenoj katedrali, bilo da je gledamo s pročelja, matroneja, sulaza i svetište ili sa zvonika. Hvala imena Tvojega.